ono što je porodica Zec jeste samo jedna od brojnih porodica koje su ubijene na takav i sličan način u desetinama hrvatskih gradova. Mi često ovdje u Srbiji pravimo grešku i katastrofu Srba na području današnje Hrvatske svodimo samo na krajiško područje. Pravi karakter, zločinački karakter režima Franje Tuđmana možemo vidjeti pre svega nakon dolaska na vlast i djelovanje njegovih paravojnih formacija u desetinama hrvatskih gradova i mjesta. Znači, nema grada u Hrvatskoj gdje nisu mučeni, ubijani Srbi. Dakle, od Vukovara, Osijeka, Daruvara, Bjelovara, Zagreba, Gospića, Siska, Karlovca, Splita, Zadra, Šibenika. Bojim se da prosto mi trebalo vremena da nabrojim sva ta mjesta i gradove gdje su hrvatske paravojne formacije činile monstruozne zločine od maja 90. tokom 91. godine. Imamo jedan izvještaj izaslanika generalnog sekretara Ujedinjenih nacija iz maja 93. godine da je samo do maja 93. godine sa područja koji nije bio pod kontrolom hrvatskih snaga protjerano preko 250.000 Srba. Dakle, to govori o zločinačkom karakteru režima Franje Tuđmana.